Od danas cijena litra osnovnog benzina u Hrvatskoj bit će niža za 3 centa, a dizela za 2 centa, dok će cijene plina ostati iste, odredila je vlada na telefonskoj sjednici u ponedjeljak. Kako je priopćeno iz vlade, donijeta je uredba o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata, sukladno kojoj se najviše maloprodajne cijene računaju po formuli prema osnovnoj cijeni fosilnog goriva u prethodnom 14-dnevnom razdoblju. Vozači će tako plaćati 1,5 euro za benzinsko gorivo, što je smanjenje za 0,03 eura i 1,39 eura za dizelsko gorivo. Plavi dizel iznosit će 0,79 eura.